stranka već godinama i na lokalnoj razini u Šibeniku moram naglasiti, ali i na nacionalnoj razini, a to svi znaju. U jednom saborskom nastupu ste rekli da više nećete kružiti ruku Andreju Plenkoviću, jesi sjećate to? Super da ste to pitanje postavili. Dakle, interesantno kako se meni moje riječi koje sam izgovorio prije 5-6 godina uvijek mi se nanovo vraćaju. Ok, legitimno je. Da, u političkom životu između prijatelja se svašta kaže, ne samo prijatelja, političkih suradnika, u nekom trenutku konkurenata. To je sanitarni kordon između vas. Dakle, važne, gledajte, ako ste sami meni došli ovdje prozivati za neke izjave, ja bih volio da ista pitanja postavite Zoranu Milanoviću kad je prozivao Oreškovićku i Pulja, kad je išao Božo Petrov kod javnog bilježnika. Ja ću vam sad navesti 1001 primjer situacija gdje ljudi nisu u politici, neće već biti dosljedni, no kad su u jednom trenutku, pa ljudi zapravo u politici, neću već, ja svoj stav svjetonazorski politički nisam nikada promijenio, niti milimetra. Neka mi neko kaže jednu ideju, jednu politiku da sam se ja nje odrekao, ne. Ali u jednom trenutku smo bili na različitim stranama, danas, kao i kad sam odlazio od Andreja Plenkovića, ja sam rekao da je to definitivno najbolji premijer, ali u tom trenutku nisam mogao biti s njim. Danas vidim da on nema alternativu, jer je nema. Zoran Milanović, Peđa Grbin, Benčić ili reper Grmoja nisu alternative. Je li po vama to Mislav Karamarko?